Dobar večer, uvaženi gledatelji. Lijep pozdrav. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Otvoreni studio na televiziji Dalmacija. Kao i obično, u idućih sat vremena u vašem i našem studiju zanimljivi gosti. Stoga, ostanite s nama. Naši prvi gosti dolaze iz planina i sa visina. Imam čast predstaviti predstavnike Hrvatskog planinarskog društva Mosor iz Splita. Među nama su njihov predsjednik, gospodin Goran Gabrić. Lijep pozdrav. Hvala također. Isto tako Dalibor Bijelić, koji je voditelj opće planinarske škole u društvu. Živjeli. I Denis Vranješ, koji je tu istu školu vodio prije nekoliko godina ili sezona. I vama lijep pozdrav, dobrodošli. Dobar večer. Evo, predsjedniče, u nekoliko riječi, tako u načelu, i misli najbolje početi. U samoj pripremi ste razgovora kazali da je društvo osnovano 1925. godine u prosincu mjesecu. Ove godine slavite i obljetnicu. O tome nekoliko riječi i kako je društvo vaše organizirano? Naše društvo osnovano je 4.12.1925. godine. Dakle, ove godine navršavamo 85 godina i eto, potrudit ćemo se da i to na neki način obilježimo, a sa razlogom jer smo dosta rezultata postigli. Jedna smo od najstarijih udruga u gradu Splitu, poslije Hajduka, Gusara, tako da stvarno ono, u kontinuitetu djelujemo osim onih par godina Drugog svjetskog rata. Inače, jedna od najstarijih, recimo, sekcija koja je osnovana u društvu, to je bila izletna sekcija, a zatim se poslije postupno osnivali ove druge. 1927. je osnovana špiljarska sekcija, koja i dan danas djeluje. I tako, u svakom slučaju, do Drugog svjetskog rata postigli smo jako dobre rezultate, jer smo i uspjeli sagraditi, to jest upravljati sa 6 planinarskih objekata. I na Vidovoj gori, na Mosoru, na Kamešnici, Cincaru i tako dalje. Tako da smo, da se dosta toga napravili. Ali, zahvaljujući našim prethodnicima, posebice našemu predsjedniku, onda profesoru Umbertu Žirometijanu. U nekoliko riječi, što biste kazali o samom školovanju planinara? To je jedna od vaših vrijednih aktivnosti. Na koji se način to odvija ili postoje neki, kažemo, certifikati koji su opći ili možda neki posebni, s obzirom da imate, i to možemo malo kasnije o tome razgovarati, i određene sekcije, speleološka, pa onda neke druge koji su na jedan način atraktivne. Inače, od sekcija u društvu djeluju i speleološka, znači speleološki odsjek, alpinistički odsjek, športsko-penjački odsjek, markacijska sekcija, fotosekcija. Tako da ima za svakoga ponešto, jer su sve to sadržajne aktivnosti. I školovanje tih kadrova je nešto što već dugo provodimo. A jedna od najvažnijih stvari je to da provodimo po programu Hrvatskog planinarskog saveza kao krovne udruge i imamo dobre rezultate. Nakon tih završenih škola dobiju se diplome Hrvatskog planinarskog saveza i mislim da one služe kao neka odskočna daska za daljnje napredovanje u planinarstvu, to je školovanje. A jedna od najvažnijih je ta opća planinarska škola koju provodimo, i to dva puta godišnje, znači na proljeće i na jesen. I sa jako puno polaznika, bude između 50 i 60 polaznika. To su oni zaista pravi zaljubljenici u planine i u put prema malo više, moj? To je odskočna daska za, znači, kad se dobije znanje iz opće planinarske škole, onda je svaki onaj planinar koji to završi, ipak ima malo šire vidike, naučio je kako se ponašati u planini, kako respektirati planinu i u tom slučaju zna izbjeći neke nevolje,
a znamo da ih ima jako puno, nažalost ima ih. Dalibore, evo, vi ste ove godine voditelj opće planinarske škole, to je pravi naziv, je. Kako će se ona ove godine organizirati, na kojim lokalitetima, je li postoji neka posebnost ove godine? Pa, posebnost, u principu svaka ta škola, mi nastojimo malo izmijeniti nekakve stvari, tako da baš što se tiče izleta nije šablona. Da nije šablona. Međutim, standard je, što se tiče sami predavanje, to uvijek isti. Jel? Tako da ova sad planinarska škola, ova proljetna, koja počinje 2.3., se sastoje, znači u njoj se obrađuju nekih 10 predavanja, nekih 15 tema koje su na kraju, koje se moraju apsorbirati i na kraju položiti kroz jedan ispit. Te teme svaki vikend u praksi prolazimo i u planini. Tako da je stvarno zanimljivo. Ko voli prirodu, ko voli planinu, i hvala na svu sreću, stvarno ima dosta zainteresirani. To je jedna dobra stvar. Mislim, ljudi to sve više prepoznaju, tako da mi stvarno i zadnjih godina imamo dosta zainteresiranih. A ukratko, mislim, prolaze se orijentacija u planini, zaštita prirode, prehrana u planini, boravak, korištenje tehničke opreme, prva pomoć, tako da dosta tih tema se obrađuje, tako da se i zanimljivo je recimo početnicima onda i kad se ide, recimo kad se radi vježba korištenja tehničke opreme, ide se na malačku pa se u stijeni radi upsail sa konopima, naravno to sve uz pomoć instruktora naših iz GSS-a. I tako, zaista zanimljivo. Samo kratko, pod pitanje, gdje ove godine namjeravate to sve napraviti? Pa, na kojem lokalitetu? Znači, prvenstveno je prvi par izleta, znači Mosor, Kozijak, Omiška, Dinara, onda idemo, jedan put idemo na Velebit u Modrića Špilju, isto jako zanimljivo ovoga mjesto, pa u svakom slučaju završni ispit imamo isto na Velebitu, dvodnevni. Uglavnom nove planine koje nas okružuju, jer u ovom nekakvom potezu od Velebita do Biokova imamo izbora. Dobro. Denis, vi ste prije nekoliko godina vodili tu istu školu koju će Dalibor ove godine voditi. Koja su vaša iskustva? Evo, ja bih vas pitao, osim ovih, kažemo tako, klasičnih predmeta, potrebno je poznavati, zapravo pričate i o nekim općim predmetima, to znači da je škola zaista ozbiljna kada govorimo o općoj kulturi, povijesti i tako nekim stvarima. Da, tako je. Eto, kao što je kolega Bjelić već spomenuo, mi imamo svake godine sve veći i veći broj zainteresiranih za tu školu. Održavamo je 2 puta godišnje, znači u terminu, znači proljeće i jesen, gdje neke polaznice u ta 2 mjeseca školovanja stječu u biti neke najosnovnije potrebe za samostalno svrsishodno planinarenje. Osim toga, naravno, kako ste spomenuli, neke stječu i osnovno, znači neko znanje, neke o ljepotama naše domovine, znači neke krećemo se i pokazujemo kulturne znamenitosti i Dalmacije i šire. Mnogi naši polaznici škole nakon toga, znači nakon što stekli to osnovno znanje, imaju i visokogorskih uspjeha, tako da mnogi biti neke, nakon toga završavaju znači neke i neke dodatne specijalističke neke tečajeve tipa speleologije, alpinizma, športskog penjanja, visokogorstva, tako da prijenice imamo tu i uspjeha i u Alpama, u Kavkazu. Evo, prije 2 tjedna naš polaznik srednje škole popeo i Kilimandžaro, znači i neke krov Afrike,